kraj svijeta, to je ono što neki ljudi govore i često misle da dolazi vrlo brzo. Pogledajmo na primjer Izrael te 48. kako je zapisano u Ezekijelu 37. i Izaiji kao i u drugim proročanstvima da će Izrael nakon 2000 godina ponovno biti rođen u jednom danu te 48. to se dogodilo i tako dalje. Imaju i proročanstva o Isusu, o njegovom rođenju, smrti i svemu tome. Sve su ispunjene doslovno svaka jedna, 300 proročanstava o životu Isusa Krista kažu da su se obistinila, a danas vidimo svjetske događaje, Izrael koji napada Iran i njihove nuklearne reaktore, Hezbollah, Hamas i druge skupine. Mnogi vjeruju da je sve to povezano s proročanstvima iz Ezekijela 38 i Psalama 83, posebno 7. listopada. Ta proročanstva govore o velikim sukobima i invazijama na Izrael. Kad to pročitam i razmišljam o svemu tome, ne mogu si pomoći nego pomisliti kako se sve to savršeno poklapa s onim što je napisano davno u starim tekstovima. Imaju zapravo pravo.